Let me take you to Weihenstephan-Triesdorf University of Applied Sciences. Right there, I'm going to show you master's degree programs that are offered or taught in English. So here we go. Weihenstephan-Triesdorf University of Applied Sciences is located in Freising in Germany. Razalice tople s juga, ispalata posle miša, postaću ja slike svoje, gdje se vide Istra Pula. Nek pa nešto ima moje, da je tješi, da je brani, da je čuva. Moja seče, evo pada veče, a gdje si ti? Bravo. Svuda sama, moja draga sama, vidiš li? Razdelice tople s juga, iz balata Bosne miša, postaću ja slike svoje, gdje se vide Istra Pula. Nek pa nešto ima moje, da je tješi, da je brani, da je čuva. Moj mjeseče, evo pada veče, a gdje si ti? Bravo. Svuda tama, moja draga sama, vidiš li? Ne miša, postaću ja slike svoje, gdje se vide Istra Pula. Nek pa nešto ima moje, da je tješi, da je brani, da je čuva. Moj mjesec iz balata Bosne miša, postaću ja slike